Proizvoda neophodnih za život prosječne hrvatske obitelji pala za 20%. Najviše su pojeftinili ormarići za cipele koji sada koštaju svega 599 kuna umjesto ranijih 750. Magična krpa za domaćinstvo pojeftinila je sa 40 na samo 29 kuna, dok magnetni jastuk umjesto nekadašnjih 499 sada zapada tričavih 399 kuna. Nastavljamo s domaćim temama! Jutros su radnici na gradilištu autoputa Dalmatika kod Srednje Kapele zatekli neobjašnjivu pojavu. Tamo smo poslali našeg letećeg reportera koji je odletio na lice mjesta. Pogledajmo! Dobar dan. Nalazimo se na mjestu na kojem je do danas stajao autoput sa 6 traka. Radnici su se došavši ujutro na posao nemalo iznenadili. Razgovarali smo sa načelnikom jutrošnje smjene Emilom Macolom o nemilom događaju. A mi smo jutros, kaj svaki dan, došli na posao. Međutim, ovdje smo došli i vidjeli da je autoput nesta. Što vam je tad prostrujilo glavom? Ma ništa, šta će prostrujit? Oma smo nazvali policiju, mislili smo da je neko ukrao autoput. A onda su oni došli, sve popisali i javili ostaloj policiji da ako vide autoput, ja. I? I ništa. Nazvali su neki da su naletili na autoput 30 km niže i da nije oštećen. Što će se sada dogoditi? A ništa. Šta bi se dogodilo? Prenjet ćete ga nazad ili... Ništa ili. Ustavit ćemo ga tamo. Svejedno je di ide asfalt. Cijelu regiju od jutro smuči samo jedno pitanje. Tko je počinio ovako gnusno zlodjelo? Isto pitanje postavili smo i načelniku policijske postaje Ličko-magistralne Radi Međud. Mi smo odmah izašli na teren po primitku prijave. Za očevicima i počiniteljima još straga. U interesu istrage više vam ne mogu ništa reći. Doista, treba će puno vremena da policija provjeri autoput radi otisak. Zapitajmo se što slijedi sutra ako nam autoput netko premješta pred nosom. Što je iduće, Jadransko more, Velebit? Za laku noć Hrvatska, leteći reporter. Alo, rodijače, evo me, širin more, širi našu Hrvatsku, nasipam sve. E, zašto me dobro čuješ? Zato jer ima novi mobitel, Kokija. Mobitel, mobitel, yeah, mobitel. Mobitel, mobitel, yeah. A u domu mjesne zajednice Gornjeg Zapišanog održana je proslava Dana senilnih romobilista. Naš letnički reporter stigao i tamo. Laku noć. Za divno čudo ove godine udruga senilnih romobilista se sjetila organizirati proslavu vlastitog dana. Na proslavu su se odazvali neki od visoko pozicioniranih vladajućih struktura. Naš put prema Europskoj uniji traži sudjelovanje svih građana Republike Hrvatske. E, nadam se da će i udruga senilnih romobilista dati svoj doprinos na tom putu. Je li gotova janjetina? Je, evo sad neko drugi priča. Ja sam samo na ovo sve još htio nadodati da kad bi, ako bi, moram vam to, kako bi to uprizorio, zaboravio sam ljubio.
Nakon kratkih, ali konstruktivnih govora, svi prisutni su se bacili na konzumaciju mrtvog janjeta s mladim krompirom. Za Laku noć Hrvatska, vaš ledeći reporter. Laku noć Hrvatska. Slijedi prilog iz kulture u kojem ćete vidjeti nekog tipa za klavirom i užasno debelu babu u kričavoj haljini s jakom zubovoljom. Kultura! Gledatelji, pošto je danas bilo relativno toplo, odlučila sam se za ovaj crveni uski bikini, kako kreatori preporučuju za liniju proljeće-ljeto 2005. godine. Pogledajmo malo kartu, obratimo pažnju na sjever Europe. Gdje je još uvijek noć i hladno, niš ne kužim. Kako to može biti noć 100 dana? Ispričavam se, ali to me ponekad stvarno muči. Naravno, na jugu pak Europe bilo je znatno ljepše vrijeme. Mogli ste, što bi se reklo, obući bikini. Naravno, kod nas, kao što znate... Zbog ovog će letit glave! Ulete dva komarca u sabor i gledaju koga bi mogli ugristi. Gledaju oni tako neko vrijeme i na kraju se odluče za Orlovića i Eksa. I kaže prvi komarac drugome. Uzmi ti Eksa, ja vozim. ja vozim. Komarac. Pa vozi. Vozi. Komarac. To je sve za danas! Gledajte specijalno izdanje naše emisije nedjeljom u 7:30 svake nedjelje. Laku noć!